Nasilje. To je okrutan i promišljen čin zastrašivanja sa ciljem stjecanja moći i prevlasti nad drugom osobom. Čak 160 primjera nasilja i nasilničkog ponašanja kroz koje se djeca mogu prepoznati bilo kao nasilnici i žrtve nasilja ili kao promatrači takvog oblika ponašanja prikazani su u interaktivnoj predstavi koju su glumački donijeli Ivana Krizmanić i Marko Makovičić. Na jedan umjetnički način prikazano je sve što je djeci putem predavanja objašnjeno u školi. Zanimljivo, djeca su rekla da im je žao što im roditelji nisu bili na predstavi zato što bi se mnogi roditelji prepoznali u tom nekome vidu predstave, odnosno kada glumci prikazuju što je to sve nasilje. Predstava na potpuno novi način pristupa edukaciji mladih o nasilju, a kazalište se pokazalo kao najprihvaćeniji način približavanja ove teme djeci i mladima, istaknuo je predsjednik udruge Tearto. Predstava nudi dva načina rješavanja problema nasilja, to je konfrontacijom i grupnom intervencijom. Tearto je projekt kojeg je još u Austriji pokrenuo poznati glumac ujedno i režiser ove predstave Zijah Sokolović i temelji se na tome da se na osnovu jedne riječi radi predstava o određenoj tematici. Do sada su napravljene predstave na teme rođenje, telefon, matematika, droga, nasilje, ravnopravnost i demokracija. To su sve predstave kojima je osnovni cilj informiranje o određenoj temi i pružanje što više podataka o njoj. Projekt će se nastaviti i iduće godine uz podršku grada, a plan je proširiti djelovanje i na roditelje. Mi ćemo nakon ove predstave u školama napravit ćemo jedno takmičenje gdje će djeca kroz nekakvu svoju scensku, odnosno pisanje eseja, likovnih i literarnih radova, prikazati što su vidjeli i naučili od strane predavanja i na predstavi. Edukacija je jako važna i treba početi u ranoj dobi jer najbolje utječe na stavove djeteta. A prepuno Dubrovačko kazalište potvrdilo je kako se i umjetnošću gradi kultura nenasilja, tolerancije i nediskriminacije.